U posjet udruzi dragovoljaca i veterana 101. Bosansko-Brodske brigade danas su stigli predstavnici Hrvatskog generalskog zbora. Zaustavili su se u spomen sobi u Podvinju na putu prema Vukovaru kako bi odali počest poginulim pripadnicima ove postrojbe. Na zidovima spomen sobe čak 426 imena branitelja koji su položili svoje živote u Domovinskom ratu. Još jedan ogroman broj je dao u ostalim brigadama Hrvatske vojske, znači od specijalnih postrojbi do Tigrova i do drugih postrojbi, Požega, znači na svim dijelovima ratišta. Naš narod iz Bosanskog Broda je ginuo od Vukovara do Velebita, od Velebita do Livna, Kupresa. Najveće žrtve smo dali u Posavni. Delegaciju Hrvatskog generalskog zbora na putu za Vukovar predvodio je predsjednik udruge general bojnik u mirovini Marinko Krešić. Hrvatski generalski zbor prije 8 mjeseci je donio odluku da će imati izbornu skupštinu u Vukovaru, a današnji dan je dan posveta za poginule u Vukovaru, odavanje pijeteta, tako i za poginule 101. brigade, gdje su došli generali pokloniti se i zahvaliti se za sve što su dobro učinili. I s tim razloga želimo se upisati u spomen sobu i zahvaliti se svim našim prijateljima koji su dali život za domovinu. 20 godina kasnije preživjeli suborci, tadašnji pripadnici Hrvatskog vijeća obrane, susreću se s problemima koje nisu očekivali. Pokušaju nam reći neki političari da nismo to što jesmo u stvari, da se nismo borili za cjelovitu Republiku Hrvatsku, da nismo zajedno sa pripadnicima Hrvatske vojske ostvarivali ciljeve, znači nezavisne samostalne države Hrvatske, a ujedno i prava Hrvata na opstojnost u Bosni i Hercegovini, na ravnopravnost. Sada nas pogađaju neke stvari, daje nam se naslutiti ili reći da postajemo na neki način teret Republici Hrvatskoj. Naime, ovih dana na adrese 10.009 pripadnika HVO-a iz Ministarstva branitelja pristižu rješenja o ukidanju statusa branitelja, zbog čega strahuju da će sljedeći korak ove vlade biti ukidanje materijalnih prava. Pa, gledajte, evo, mislim, koliko znam situacija, to su bile neki nesporazumi da će u budućnosti zapravo svi imati dostojanstvo i da zapravo je to skidanje invalidnosti, a ne mirovine HVO-a. Bilo je neki nepravilnosti, možda nije najbolji način na koji je učinjeno, ali mislim u budućnosti da će biti to riješeno na pozitivan i dobar način za sve branitelje HVO. Nakon što su odali počast poginulim braniteljima i porazgovarali o aktualnim temama, generali su produžili put Vukovara gdje će se ovoga vikenda održati izborna skupština Hrvatskog generalskog zbora. Tom prilikom generali će prije svega pokloniti se žrtvi Vukovara.